mestove rodnog kraja, narodnih običaja. Prepoznaj ljepotu tvoju, što probudi ljubav moju. Kad sam s tobom, srce moje kuca jače, veliko je. Moj zakonom je mali si, Slavonio zlatna ti si, jer se posto srce posto. One of the biggest days in Croatia. There are few in Croatian history. There are a few important people in Croatia, and definitely Ante Gotovina and Ivan Markač are one of the most important people in Croatian history. They made that today we young generation we have a freedom. We have our country, and we all. Thanks to them. Yes. To generals. Pozdravljam digital journals. Evo, javljamo se sa trga. Ovo je jedan od najvećih dana u hrvatskoj povijesti, jer definitivno Ante Gotovina i Ivan Čermak su dvije možda i najveće osobe u povijesti Hrvatske. Napravili su nešto što nama danas mladima je omogućilo imati slobodu, imati svoju zemlju. Možemo živjeti sa ponosom. I mi se zahvaljujemo im se na tome i sretni smo i ponosni smo što smo doživjeli ovaj dan, da su ih pustili na slobodu. Živio Hrvatska! Hrvatska! Hrvatska!